tamo gdje šokačka sanjarenja postaju java, gdje opeka sačinjava najljepšu katedralu od Venecije do Istanbula, gdje su najčvršći vezovi oni između ljudi i tradicije. Tradicije koju poštuju baš sve generacije. Đakovo, srce Slavonije. Srce ponosno i prkosno, što se stisne pri svakom zvuku tamburice. Osijava se dukat najviše u lipnju i srpnju, a folklorni raskoš pokazuje sve svoje čari. Đakovo, tako mali grad s tako velikom željom očuvanja baštine i ujedinjenja u različitosti. Mjesto je to gdje su u Zlatoves počeli vesti naši preci, a mi s ponosom nastavili. Mjesto gdje su Bečarci esencija naroda i pjevaju se iz sveg grla. I ovi naši Lipicanci, bilo nacionalnog blaga i životinje vrijedne divljenja, stopljene s prirodom, koja jednostavno oduzima dah. Svatko na svoj način te dane brine kako običaje očuvati od zaborava. A dok je svih ovih ljudi, zaborav će ostati nepoznat pojam. I onda, kad grad zaspe, ovo srce ponosno i prkosno iz grudi skočit hoće. Od ljubavi prema gradu, prema tradiciji koja traje već pola stoljeća. I to srce, srce Slavonije, čeka vas ponovno na godinu.